Da, mislim da ima još par skupina, možda koje nisi spomenuo, e, skupina ljudi koja, to često čujem, recimo država preuzima odgoj nad djecom. To je recimo često argument koji sam čuo još prije nekoliko godina, kao kada se krenulo pričati o cijelodnevnom nastavi među profesorima. Ja mislim da to je to jedna skupina ljudi možda koja je realno paranoična prema državi, prema načinu na koje država može izvesti preodgoj djece. Uh, koji možda ono, čitaju Orvela pa misle da je tako nešto moguće i ono, ajmo reći da mogu čak i razumjeti uh, tu neku logiku jer možda nemaju povjerenje u institucije, mi nemamo povjerenje u institucije pa je da mogu to razumjeti. Druga skupina ljudi koje možda nisi spomenuo su nastavnici koji bi realno sada trebali, učenici bi trebali u sklopu te nastave napraviti u svoju zadaću i napraviti sve što trebaju u vezi škole i otići tiče škole da nemaju više brige oko nekih dodatnih učenja, što zapravo smanjuje prostor za instrukcije profesorima, da. koje su postali unosan biznisno crno za, za mnoge. E, I treća skupina su profesori koji e, rade puno i koji bi čak možda u nekim našim projekcijama, kad mi pričamo o redakciji, mogli raditi još i više sada. Uh -huh. I o, to su ljudi koji, ona, naravno, bi nadrapali u nekoj da. realnosti. Već rade sad dovoljno puno, a zbog ove neke satnice koja malo postavlja neke upitnike nad glavom kako će mm. se izvesti, moramo reći realno da bi profesori koji bi žele raditi dobro svoje posobe, možda će trebati raditi 9 sati i, i iznad norme. E, tako da, ono, to je realna kritika ovog, ove satnice, ovog svega što smo vidjeli, tako da, ona ima nekih realnih, iracionalnih e, ekonomskih razloga, baš je ono puno toga, ali ovaj, ja bo, zato obožavam obrazovanje. Znači sve, <laughs> sve se događa odjednom.